Ljubav je posljednje i tajno ime svih vrlina. Živimo u svijetu mašte, svijetu iluzije. Veliki zadatak u životu je pronaći stvarnost. Ne postoji onostrano, postoji samo ovdje, beskrajno mala, beskrajno velika i krajnje zahtjevna sadašnjost. Ljubomora dolazi iz samoljublja, a ne iz prave ljubavi. Sloboda može biti vrijednost u politici, ali nije vrijednost u moralu. Osljedni talent čini spokojniji život. Lakše je prodavati smeće kad si poznat nego genijalna djela kad si nepoznat. Svaki je umjetnik nesretni ljubavnik i nesretni ljubavnici žele ispričati svoju priču. Sva je umjetnost borba da se bude na određeni način krepostan. Mislim da je biti žena kao biti irkinja. Svi govore da si važan i fin, ali ti svejedno zauzimaš drugo mjesto. Ulazak djeteta u bilo koju situaciju mijenja cijelu situaciju. Čovjekova kreativna borba, njegova potraga za mudrošću i istinom, ljubavna je priča. Započinjanje romana je otvaranje vrata maglovitom krajoliku. Još uvijek možete vidjeti vrlo malo, ali možete osjetiti miris zemlje i osjetiti vjetar. Većina naše ljubavi je otrcana stvar, ali uvijek postoji tanka linija zlata, dijelić čiste ljubavi o kojem ovisi sve ostalo i koji iskupljuje sve ostalo. Vapaj o jednakosti sve ruši. Najbitniji i temeljni aspekt kulture je proučavanje književnosti, budući da je to obrazovanje o tome kako prikazati i razumjeti ljudske situacije. Za većinu nas, za gotovo sve nas, istina se može postići samo u tišini. U tišini ljudski duh dodiruje božansko. Jedna od tajni sretnog života su stalne male poslastice, a ako neke od njih mogu biti jeftine i brzo nabavljive, tim bolje. Samo ljubeći možemo naučiti voljeti. Jezik je stroj za stvaranje neistina. Naši su postupci poput brodova koje možemo gledati kako plove, a ne znamo kada će se ili s kojim teretom vratiti u luku. Zapamtite da je tajna svakog učenja strpljenje i da znatiželja nije isto što i žeđ sa znanjem. Ljudi iz drugih planeta koji nemaju cvijeće misle da mi ludimo od radosti zato što ih imamo. Ljubav je percepcija pojedinaca. Ljubav je izuzetno teška spoznaja da je nešto drugo osim vas samih stvarno. Bicikl je najciviliziranije prijevozno sredstvo poznato čovjeku. Drugi oblici prijevoza postaju svakim danom sve strašniji. Samo bicikl ostaje čista srca. Treba lagano razbijati tuđe laži. Bolje se koncentrirati na sebe. Pisanje je kao vjenčanje. Nikada se ne treba obvezati dok se ne zadivi svojom srećom. Apsolutna žudnja jednog ljudskog tijela za drugim određenim tijelom i njegova ravnodušnost prema zamjenama jedna je od najvećih misterija života.
Moguće je da ako neki drugi ljudi na nekim drugim planetama uhvate našu valnu duljinu, sve što čuju samo je neprekidni vrisak. Većina stvarnih odnosa ili veza u koje ulaze ljudi nije dobrovoljna. Sreća je stvar nečijeg najobičnijeg svakodnevnog načina svijesti kada je zauzet, živahan i bezbrižan za sebe. Samoljubav ima jasnu viziju, mržnja ima mutnu viziju. Kada mrzimo, ne znamo što radimo. Pravo obožavanje uključuje čekanje. Glavni uvjet za dobar život je živjeti bez ikakve slike o sebi. Tuđu bolest često je teže podnijeti od vlastite. Postoji jaz između onih koji mogu spavati i onih koji ne mogu. To je jedna od najvećih podjela ljudske rase. Za većinu nas je prostor između sanjanja o stvarima koje dolaze i prekasno je, sve je gotovo, premalen da bismo u njega ušli. Svi umjetnici sanjaju o tišini u koju moraju ući, kao što se neka stvorenja vraćaju u more da se mrijeste. Fantazija ubija maštu, a pornografija je smrt za umjetnost. Samo najveća umjetnost okrepljuje bez utjehe. Riječi su najsubtilniji simboli koje posjedujemo i naše ljudsko tkivo ovisi o njima. Između riječi i radnji mnogo se pari, cipela istroši. Mi smo takva unutarnja tajna bića da je naša unutrašnjost najnevjerojatnija stvar u vezi nas, čak nevjerojatnija od našeg razuma. Obrazovanje vas ne čini sretnim, kao ni sloboda. Ne postajemo sretni samo zato što smo slobodni, ako jesmo, ili zato što smo se školovali, ako jesmo. Ali zato obrazovanje može biti sredstvo pomoću kojeg spoznajemo da smo sretni. Otvara nam oči, uši, govori nam gdje vrebaju žici, uvjerava nas da postoji samo jedna sloboda od bilo kakve važnosti, sloboda uma, i daje nam sigurnost, samopouzdanje, da hodamo stazom našeg uma, našeg obrazovnog uma. Ljubav je izvor naših najvećih pogrešaka, ali kada je čak i djelomično pročišćena, to je energija i strast duše u njezinoj potrazi za dobrim, sila koja nas povezuje s dobrim i pridružuje nas svijetu kroz dobro. Njegovo postojanje nepogrešiv je znak da smo duhovna stvorenja privučena izvršnošću i stvorena za dobro. To je odraz topline i svjetlosti sunca.